kako će se Hrvatska postaviti, ako dođe do razgovora, trebaju li hrvatski vojnici ići? Ne, ta se tema nije uopće otvorila, jučer je bio proces konzultacija. Konzultacija s obzirom da brutalna ruska agresija na Ukrajinu traje već 2 godine, da su deseci tisuća ljudi ubijeni, da su milijuni ljudi prograni, da su milijuni ljudi izbjegli, da je Rusija u procesu uništavanja infrastrukture, stambenih objekata, gradova, kritične infrastrukture, da ne misli očito stati sa tom agresijom i kršenjem međunarodnog prava, da smo mi kao i brojne odgovorne članice EU donijeli na razini Unije odluku prije 3 tjedna o financijskoj potpori u iduće 4 godine u iznosu od 50 milijardi eura i našli rješenje za tu prepreku koju smo imali kod jedne države članice, da očekujemo da nakon Američkog senata i zastupnički dom kongresa donese odluku o vojnoj potpori i financijskoj potpori u Ukrajini, da se organizira i dalje veliki broj zemalja da vojno podupire Ukrajinu, što Hrvatska, zahvaljujući odlukama vlade, konzistentno radi već 2 godine, ali nije bilo niti bilo kakve obaveze, niti bilo kakvog konsenzusa, niti kojikoga može na to prisiliti, niti je to uopće, za razliku od ovog što ovaj nastoji koji tamo nije bio, pa me valjda žao i u očaju nastoji i skrenu pozornost da postoji, niti je iko Hrvatsku to tražio, niti smo mi to sugerirali. Priopćenju ureda predsjednika postavljeno je pitanje, forsirate li vi uvođenje obvezne vojne obuke da biste pripremili hrvatske vojnike za odlazak u Ukrajinu? Ima li to ikakve veze? Apsolutno. Svako jutro samo o tome razmišljamo, kad idemo spavati, to sanja. Je li jedan lider država članica koji je bio na sastanku rekao da je spreman slati trupe u Ukrajinu? Nije na meni da otkrivam što je tko govorio, razgovaralo se o nizu tema, međutim niti minimalnog, niti političke volje, niti konsenzusa ovakvoj temi nije bio. A je li konzultacijski sastanak? Bio je konzultacijski sastanak, mnoge zemlje smatraju da trebamo na višu razinu dignuti različite napore podrške Ukrajini s obzirom da ruska agresija nastaje. Kako onda gledate ovu solo akciju predsjednika Ukrajine? Ovo što je iznio u javnosti, dosta je reakcija i u Njemačkoj i u drugim zemljama. Nije, on je samo rekao da to ne isključuje. Morate razumjeti da je kultura u političkom smislu vanjsko-političkog djelovanja Francuske bitno drukčija od nekih drugih zemalja. Francuzi polaze od postavke da imaju veliku snažnu vojsku, oni su jedina nuklearna sila. Od kad je Ujedinjena Kraljevina izašla iz Europske unije, na europskom kontinentu imaju sposobnosti kakve ima malo koja država u Europi. Vode se politikom univerzalnih vrijednosti. Univerzalne vrijednosti su da poštujete međunarodno pravo, da štitite ljudska prava, da štitite žrtvu, a osuđujete agresora. I oni na svoju vojsku i svoj međunarodni angažman gledaju malo drukčije nego od zemlje koje su manje, koje imaju manje stanovnika, manje sposobnosti. Da, i drukčije gledaju na to. Neodgovorna njegova izjava. Nije, on je predsjednik velike europske države koja ima neku drugu vrstu odgovornosti. On spada u one zemlje koje su i stalne članice Vijeća sigurnosti i što je zemlja veća i snažnija, njene su odgovornosti za globalnu sigurnost veće. Mislim da tu optiku trebamo polako razumjeti kada radimo distinkciju između onoga tko što može. Svako radi ono što može, ali bitno je da dijelimo ista načela poštivanja međunarodnog prava, osude agresora i potpore žrtve. Neko ima jako zanimljivu muziku. Čini mi se da je gospodin Rajner. Rajner, je li? Vidiš koliko vi njih dobro poznate. Ne, čini mi se, vidio sam to sve malo. Dobro, imam još nešto. Ima, jeste li možda razgovarali danas ovdje na sastanku o pripremama HDZ-a na izbore? Pitali smo čitav niz župana koji su dolazili tu, kažu da za sad nije bilo naloga od vrha da krenu pripreme, da krene odabire delegata i slično. Delegata? Za šta? Ale radimo kongres. Koordinatora. Pa gledajte, nije bilo nikakvih odluka u tom pogledu. Kad ih bude, mi ćemo ih naravno javnosti objaviti. Međutim, stranka je velika, snažna. Sutra će biti 35. obljetnica čuvenoga skupa u Društvu hrvatskih književnika, kada se govorilo o programskoj deklaraciji HDZ-a. Evocirat ćemo te dane iz prijelomne 89. godine za političku povijest Hrvatske. Imamo niz obljetnica na terenu, jučer su kolege bili u Zagrebačkoj županiji, u Rugvici, bilo je preko
600 ljudi, mi smo u petak bili u Rijeci, tamo je bio ogroman broj ljudi, sutra, odnosno u četvrtak smo u Varaždinu, u petak smo u Virovitici i u Slavonskom Brodu. To da su ljudi na terenu itekako agilni i aktivni jesu, za to ne treba nikakva posebna poruka ili odluka ili naputak. HDZ je u izbornoj godini kao i sve ostale političke stranke, ali naše političke ideje, stavove, vrijednosti artikuliramo na jedan ozbiljan, civiliziran način. Ne vrijeđamo, nismo primitivni, nismo vulgarni, nismo isključivi, ne bi zabranjivali druge stranke, ne bismo nekoga strpali u zatvor, ne izmišljamo. Ako ja kažem da je ovaj mikrofon plave boje, onda on plave boje, ne radimo priopćenja koji će reći da je on recimo ružičaste boje ili nešto slično, govorimo istinu i radimo za dobro građana i hrvatskog gospodarstva. Tako da ćemo im potencirati te velike razlike u mjesecima koji dolaze između istine, postignuća, činjenica, ostvarenja i napretka i te neke izvitoperene lažne percepcije, laži, difamacija, uvreda, nerijetko političkog divljaštva.